Hvala našem gospodu, suboru i glazbenoj pratnji. A mi se polako primoćemo kraju našeg večerašnjeg predstavljanja i mislim da svi žarko iščekujemo govor našeg docenta, Marina Vodanovića, koji je urednik i Dobar večer svima. Moram priznati, kad sam razmišljao kako pripremiti govor za ovu promociju, dugo sam razmišljao o konceptu kako i šta, onda me moja kćer u jednom trenutku pitala: tata, hoćeš dugo pričat? Ja rekao, zašto pitaš? Znate, mrtvo hladno govorila, ali znam, hoću zaspati ili ne. Ja sam rekao, dobro, neću dobro. Kao što možda neki od vas znaju, ove godine je 10 godina da je objavljen englesko-njemačko-hrvatski stomatološki rječnik. Taj rječnik je na neki način odredio moju karijeru, usmjerio, znači u jednom specifičnom smjeru, i neko od mojih kolega potaknuo da me ohrabre da prijavim projekt Hrvatskoj zakladi za znanost. I moram sa srećom reći da sam uspio dobiti taj projekt već kao znanstveni novak. To je projekt HRSTON, Hrvatsko stomatološko nazivlje, na kojem je radilo 49 autora i suradnika sa 4 sveučilišta, suradnika sa Instituta za hrvatski jezik i jezikoslovlje, na čelu sa našom pravnom profesoricom Majom Bratanić. I potaknuti pozitivnim iskustvima na tom projektu, pokrenuli smo projekt Hrana fina, koji nema veze znači sa finom hranom, nego sa hrvatskim anatomskim i fiziološkim nazivom. U sklopu tog projekta nastala su ova dva pojmovnika, fiziološki i anatomski pojmovnik, koji su večeras tu pred nama. I jako mi je drago što smo ipak u sve peripetije koje smo imali uspjeli znači tu priču privesti kraju i objaviti te pojmovnike. S druge strane imamo priču o profesionalnim bolestima stomatologa. Naime, nekad imate sreću raditi sa ljudima, sa starijim iskustnim ljudima koji možete naučiti znači određene stvari i nekada se nađete u poziciji da koncepte koje su ti ljudi zamislili možete oplemeniti i dodatno usavršiti. Naime, naš dekan, sadašnji dekan, profesor Hrvoje Brkić, je nekoliko godina vodio u sklopu programa trajnog usavršavanja stomatološkog fakulteta jedan simpozij pod nazivom Dentalna erozija i taj simpozij je bio jako dobro prihvaćen od strane naših kolega stomatologa i na kraju je rezultirao jednom jako lijepom knjigom pod nazivom ponovo Dentalna erozija. Mi se jako svidio znači taj koncept, kako je to zamišljeno, kako je bilo okupiti suradnike na jednu temu. I to sam biti preslikao na priču o profesionalnim bolestima stomatologa, na kojima je radilo 48 jako vrijednih autora, koji su uspjeli u jednu specifičnu temu za jednu relativno malu struku, nas stomatologa u Hrvatskoj ima svega 4000, sagledati sa aspekta 24 različita specijalistička područja i napraviti ovu knjigu koja je danas pred vama. Ono što mi je jako drago, što sam kroz tu knjigu dali poticaj i onim kolegama koji do sada nisu imali nikakvu knjigu svoju, nikakav sveučilišni udžbenik i slično, i što su kroz ovu knjigu prvi put stekli jedno takvo iskustvo, znači iskustvo rada u jednom ovako velikom timu. S druge strane imamo priču o osnovama stomatologije, koji su s obzirom na broj autora znatno skromnije. Ja zahvaljujem tu svojim kolegama sa zavoda, profesoru Hrvoju Brkiću i doktorici Ivani Savić-Pavićin, što su sve svoje poslovne i privatne obveze našli vremena napisali dva naravno zanimljiva i korisna pogleda. Meni je osobno jako drago što je ta knjiga ugledala svjetlo dana, jer sam toj knjizi posvetio 10 godina svog života. To će najbolje znati moja supruga i moja kćer, koliko je vremena i truda uloženi znači u to, ali to je rezultat jednog zaista dugačkog procesa,
Ali ono što želim istaknuti, neki od kolega su kad su vidjeli ove 4 knjige su mi rekli, čuj, to je kruna tvoje karijere. Ja sam na to rekao, ja ne bih rekao da je to kruna moje karijere, ja mogu reći da je to ukras u kruni moje karijere. Oni su mi neki na to pogledali, neki su to razumjeli, a neki su mi to zamjerili. Zašto su mi zamjerili? Jer ja imam stav, znači da svaki sveučilišni nastavnik mora preći preko stepenice, znači pisanje jedne knjige jednog sveučilišnog užasnika. I to je nešto na čemu treba insistirati, ta se stepenica ne smije preskakati, niti se smije zaobilaziti jer čini višestruku štetu, koju nismo ni svjesni. Znači najmanju štetu čini samo nastavnik, nego čini se šteta većoj zajednici. Na osnovi stomatologije sam jako ponosan jer je to knjiga koja je pisana jednim jednostavnim stilom, jednim razumljivim jezikom za studente posebno nižih, znači godina studija, koji nemaju nekakav specifični stomatološki background, nekakva specifična stomatološka saznanja i mogu razumjeti određena područja, poslije znači kroz druge kolegije dalje razvijati i stručno usavršavati. Ta knjiga je tako koncipirana i dosta ilustrirana da nama stomatolozima može pomoći da educiramo naše pacijente, jer svi koji radimo sa pacijentima znamo koliko je važno ako imamo educiranog pacijenta koji razumije ono što mi radimo. Jer ako nas pacijent ne razumije, taj pacijent će vrlo skoro postati nezadovoljan i ne razumije koliko mi truda i vremena ulažemo nešto da očuvamo njegov zdravlje. Osim toga, mojim dragim prijateljima koji su večeras ovdje, koji nisu stomatolozi, knjiga je pisana i za vas. Često puta mislio na neke od vas, koliko ste mi puta znali nazvati i pitati za neki savjet. Ima znači jednostavne stvari koje možete koristiti u očuvanju, znači vas je vlastite uspješnosti. Ne vidim da se neke od vas već prepoznali u ovim rečenicama. Osim toga, želim skrenuti pozornost na kazalo u ovoj knjizi. U kazalo sam uložio dane i dane, znači da izradim jedno kazalo koje će jako dobro pomoći znači, studentima da pronađu ono što traže u toj knjizi, jer je svaki pojam u tom kazalu stavljen u odgovarajući kontekst što omogućava znači, da se ono što se traži jako brzo i naći. U knjizi su obrađene neke teme koje mi u sklopu studija dentalne medicine na Stomatološkom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu ne obrađujemo znači, sustavno kroz određene kolegije i vjerujem da je to jedna od posebnosti i specifičnosti ove knjige. Ono što još mogu reći je da su osnove stomatologije knjiga koja je nastala u obalu. Oni koji su malo vični o ovoj IT, o suvremenim informatičkim tehnologijama, znaju što to znači. Naime, kako sam bio okupiran, znači oko 3 druga naslova i brojnim poslovnim i privatnim obvezama, morao sam zaista koristiti svaki trenutak koji sam imao na raspolaganju da se bavim tom knjigom, da završim znači, tu knjigu. Tako da je knjiga pisana i na stolnom računalu, laptopu, tabletu, mobitelu koji svako od nas ima, znači u džepu, u hodu, znači svaki trenutak sam iskoristio. A zašto naglašavam ovo? Zato što je danas tu među nama jako puno mladih kolega koji svi imaju znači, u svojim džepovima neki oblik znači, mobitela, pametnog telefona i sl. Tehnologija je tu da služi nama. Ja vas molim, koristite znači, tu tehnologiju da stvarate nove vrijednosti, da budete kreativni, da budete konstruktivni i sve to s jednom plemenitom namjerom. Moram priznati da sam još uvijek pod dojmom Dentakla, koji je bio prošli petak, znači evo, u ovo isto ovo vrijeme, talent show studenata stomatologije, u kojima su nam oni pokazali svoje vještine, znači koje nemaju veze znači, sa stomatologijom i studijom koji su odabrali, ja sam ostao zadivljen. Drago mi što su kolege uspjeli znači, u sebi prepoznati znači, te talente. Naime, talent trebate prepoznati, ono drugo kako prepoznate, trebate ga znati razvijati. Pisanje je isto tako jedan od talenta. Tako, molim vas, mladi kolege, mladi znači, studenti, koristite svoje talente, iskoristite ovih 6 godina koje sada pred vama, da to bude najplodnije vaše najljepše razdoblje i nekakva baza koju ćete iskoristiti za daljnji razvoj vaše buduće karijere kao stomatologa. Ono što mi je posebno drago, što
moj matični zavod, Zavod za dentalnu antropologiju Stomatološkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, dogodine slavi 50 godina. 50 godina kako je taj zavod osnovan i što u lijepu obljetnicu ulazimo sa ove 4 knjige. I ja bi sad privao nekako kraju, moram se svima zahvaliti. Međutim, to je, kad sam razmišljao kako osmisliti ovaj dio za zahvale, to mi je jako teško palo i onda sam na nekoga ispustio, zaboravio, to sve naveo u knjizi Osnovne stomatologije u zahvalama i tu su spomenuti, znači, svi moji kolege, svi moji suradnici i na što sam posebno ponosan moji učitelji koji su neki večeras ovdje s vama. Imao sam čast sa tim ljudima raditi, imao sam čast učiti, znači, od njih. A ne bi sada previše duljio sa tim zahvalama, sad bi se samo još zahvalio svim našim dragim studentima što su ovu promociju učinili ovako posebnom, ovako lijepom, nadam svima vama i pamtljivom. Kroz ove glazbene točke zahvalio također studentima koji su mi pomogli u tehničkoj organizaciji ove promocije, a posebno zahvalio našoj Miji Maltar, našoj Mimi Lukić, onda Luki Banšaku, Ivanu Šebaroviću, koji su uspjeli sve to, znači, izorganizirati. Hvala također našem mladom pijanisti Roku Matijeviću, što je dao jednu posebnu notu ovoj večerašnjoj promociji. Hvala Muzičkoj akademiji, što nas je ugostilo u ovom prostoru, koji je ovaj prostor, kako mi je poznato, ovo je prvi put, znači da se ovaj prostor, koji je službeno još nije, ako sam dobro pamtio, nije službeno još otvoren, koristi, znači, za svrhe ove promocije. Hvala Maji Veža oko ovih organizacijskih pitanja koje smo imali rješavati tijekom ovih nekoliko tjedana koliko pripremamo ovu promociju. Hvala svim mojim dragim autorima i suradnicima što su našli vremena i truda da napravimo sve ove knjige. Ovo je, znači, nije moje djelo, ovo je djelo, znači, svih nas i na to sam zaista posebno ponosan. Hvala recenzentima koji su svojim konstruktivnim prijedlozima omogućili da ove knjige budu još bolje, još ljepše i još kvalitetnije. Hvala također malo sam se zbunio, našim večerašnjim govornicima, predstavljačima. Hvala vam što ste našli vremena, što ste došli, što ste rekli. Ja sam lijepe riječi, ja sam zaista počašćen svima što sam čuo večeras. Posebno hvala suradnicima iz Naklade Slap, Žarku, Gordani iz Rinki, s kojoj sam proveo nebrojene sate, znači, uređujući ove knjige. I veliko hvala gospođi Biserki Matušić i profesoru Krunoslavu Matušiću što su uspjeli prepoznati vrijednost ovog projekta, prihvatiti to i dovesti, znači, to do kraja. Ja još mogu dugo se zahvaljivati, ali evo moja kćer već luta očima, tako da ću prije se biti hvala na kraju i hvala vam svima što ste došli ovako velikom broju. I još jednom zahvala na ovako velikoj prilici. Hvala vam. A što se vas tiče, dragi gosti, polako, ali sigurno došli smo do kraja. Međutim, ne idu samo kraja jer pozivamo vas na adventsko foliranje ovdje u foajeru u glazbenu pratnju Darija Novaka i Finger Talk. A uz to nije sve. Naši autori će u predvorju također potpisivati i primjerke knjiga. Hvala svima na dolasku, bilo nam je iznimna čast. Prije nego što autori napuste dvoranu, pozvali bismo ih sve ovdje na pozornicu da se svi zajedno usvjetaju.